Drugog dana službenog posjeta Hrvatskoj srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić obišao je Vrgin most u općini Gvozd. Sastao se s predstavnicima srpske zajednice, lokalnoj osnovnoj školi donirao je računala, zatim održao konferenciju za novinare. Bilo je tu svega. Hrvatski novinari pritisnuli su ga zbog govora u Glini 1995. Vučić im je odgovorio optužbom za hajku. Dom Predraga Lapčevića, srpskog povratnika i radnika u lokalnom komunalcu, bila je prva Vučićeva postaja u Vrgin mostu. Jer Lapčevića muči tipičan problem. Teško se živi. Sve što molimo za vas, mi smo spremni istog sekunda da učinimo za Hrvati. Pa se Vučić uputio u lokalnu školu sa sve manje đaka. Danas ih u 8 razreda ima samo 94, polovina su, kako kažu, pravoslavci. Školi je donio 10 novih računala. Programiraš već. Učimo nešto ja pojmam na Ajde. Na druženju s građanima u mjesnoj kinodvorani niz obećanja. Od Hrvatske traži dozvolu za pokretanje radiopostaja koje bi informirale i puštale glazbu na srpskom jeziku. Srbija sve plaća, a dozvole mora izlobirati Milorad Pupovac. Na Milorade ne glasaš za jedan zakon i valjda će da bude nešto lakše. Ne moraš baš za svaki da glasaš. A glas hrvatskih branitelja koji su srbijanskom predsjedniku željeli darovati knjigu svjedočanstava u glinskom zatvoru, Vučić danas nije mogao čuti. Nadomak Vrgin mosta policija im je zabranila prolazak. Mi nismo marginalci, mi smo vam predsjednice stvorili ovu državu i dali smo vam je na pladnju. Nemojte na našoj krvi, našu krv prodavati četnicima koji dolaze u Hrvatsku i ponovo pale vatru. Pa su branitelji podsjetili na poznati govor iz 95. Nikada ovdje više ustaška vlast neće moći da dođe. Nikada više oružanim putem. Nikada više onako kako su to namerili. Onako kako je zločinački režim Franje Tuđmana već pokušao. Pokušali su i novinari doznati, razmišljali i danas kao te 95. kada je ovako govorio. Nikada Srpska krajina, nikada Glina neće biti Hrvatska. Nikada Banija neće nazad u Hrvatsku. Vi ne razumete jednu stvar. Mi imamo potpuno različite poglede na ono što se događalo pre 23 i 28 godina. Vučić tako i dalje tvrdi da novinari izmišljaju. Izmislili ste to za veliku Srbiju, to u tom govoru nema u Glini. Slučajno, nema ga. Dakle, i to ste izmislili, morali ste da dodate. Evo arhivske snimke koje ga u cijelosti demantira. Kako će to država biti ukoliko srpski radikali pobede i poraze predsjednika Srbije? Vi znate da ćete živjeti u velikoj Srbiji, jedinstvenoj srpskoj državi, tu odstupanja biti neće. Živjeli. No ni danas za to isprike nije bilo. Takvu vrstu poniznosti s moje strane, straha ili potrebe da vam se dodvoravam, nikada nećete vidjeti. Vidjet će zato srpski nogometni klub Petrova Gora iz Vojnića pomoć u uređenju stadiona na kojem igraju svoj derbi s hrvatskim klubom iz istog mjesta, Vojnića. I ko pobeđuje češće? Izgleda Hrvati, pa Nikola ne govoriš. A priliku za dodatnu pomoć u izgradnji dobrih odnosa između susjeda Vučić vidi u pozivu predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović da posjeti Beograd. Trebali bi se susresti do ljeta. Vučić je popodne sudjelovao na skupštini Srpskog narodnog vijeća u dvorani Vatroslava Lisinskog. Bila je ondje i hrvatska predsjednica te brojni drugi hrvatski dužnosnici. Poslušajmo najvažnije isječke iz njihovih govora. Želim danas i ovdje pred vama, posebno pred nama, dragim i poštovanim gostima, kazati što nam je najviše na srcu. Najviše od svega ispričavam se, jeste život sa osjećajem u slobodi. Vaš opstanak ovde znači i nama opstanak. Vaš opstanak ovde nama je neko svetlo i uči nas kako i koliko treba da poštujemo svoj srpski narod i kako i koliko da se borimo za svoje srpsko ćiriličko pismo, za svoj srpski jezik i za svoj narod. A borit ćemo se mirom, borit ćemo se hrabrošću, vašom hrabrošću. Borit ćemo se vašom hrabrošću i borit ćemo se vašom ljubavlju koju imate prema Srbiji i poštovanjem koje imate prema Republici Hrvatskoj.
Ta politika izvire iz baštine doprinosa mnogih istaknutih Srba u hrvatskoj znanosti, kulturi, politici, vojništvu, medicini, tehnici, sportu i svim drugim područjima državnog i društvenog života. Oni su znali pokazati da je Hrvatska njihova domovina. To je baština iz koje izvire moja poruka kao hrvatske predsjednice. Poruka iza koje čvrsto stojim i što je, vjerujem, naša zajednička poruka danas svim Srbima koji žive u Hrvatskoj. Hrvatska je vaša domovina. Hvala vam i živjeli. A predsjednik vlade Andrej Plenković nije želio komentirati jučerašnju ocjenu predsjednice Grabar-Kitarović, prema kojoj su jučer u Zagrebu protiv Vučića prosvjedovali politički marginalci. Rekao je da je s Vučićem dogovorio osnivanje posebne radne skupine koja će se baviti ratnom odštetom. Ja ću se koncentrirati na ono što je meni kao predsjedniku vlade bitno. A to je bitno da Hrvatska rješava probleme koji su s nama, koji su tu iz prošlosti, prije svega nastali u vrijeme raspada bivše SFRJ, u vrijeme agresije Miloševićevog režima na Hrvatsku, u vrijeme provođenja politike koja je Hrvatsku učinila zemljom koja je imala okupirane teritorije, to praktički do kraja mirne reintegracije do 15. siječnja 1998. Na činjenicu da su nam takve 90. prevenirale kvalitetan i gospodarski i društveni razvoj i usporile put članstva u Europskoj uniji i NATO-u. Za to mi nismo dobili ispriku ni od koga. Ni od koga. Mnogi u Hrvatskoj nisu doživjeli baš pozitivno njegov dolazak. Vidjeli smo jučer i prosvjednike na trgu. Predsjednica je te ljude nazvala marginalcima. Jesu li oni za vas marginalci? To pitajte predsjednicu. U Hrvatskoj ne želim ja komentirati komentare drugih ljudi. Ja vodim svoju politiku i vrlo racionalno i odvažno gledam i na ovakve prigode koje smo imali i sada. Hrvatska je demokratska zemlja i oni ljudi koji su iz niza razloga željeli manifestirati svoje nezadovoljstvo, to su i učinili. To nije prvi put, toga je bilo ranije i kod drugih posljednika. Jesu li oni marginalci? Oni su ljudi koji jasno artikuliraju svoj stav o jednom političaru koji je došao iz susjedne zemlje, a zbog onih elemenata koji su vezani za prošlost, koja je nažalost bila za Hrvatsku ne baš ugodna. Vraćamo se Skupštini Srpskog narodnog vijeća koja je održana u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Sve pratio Dragan Nikolić. Dragane, bio je to završni događaj dvodnevnog posjeta srbijanskog predsjednika Hrvatskoj. U skladu s tim s govornice su upućene i završne poruke. Čuli se već poruke, bridjeli su dlanovi od učestalih pljeskova visokim gostima delegata koji su ovdje nazočili. Nejednom reklo se društva i narodi, Hrvati i Srbi ne smiju, ne mogu biti zatočenici i taoci prošlosti, treba gledati u budućnost. Budućnost je bila mantra koja se ovdje spominjala. Aleksandar Vučić, koji je inače u najnovijem broju utjecajnog internetskog portala Politico, zanimljivo, zapravo se ogradio od ekstremnog nacionalizma i priznao neke od svojih pogrešaka u političkoj prošlosti. Uživaju u svakoj minuti koja mu je pružena ovdje na govornici večeras i to je zapravo Aleksandar Vučić tijekom ova 2 dana i dok se svađaju i dok su ga napadali i dok je suvereno dijelio lekcije i zapravo davao svoj spin, on je uživao u svjetlima pozornice. Rekao je još jednom da će omogućiti Hrvatima u Srbiji sva prava, ali je isto tako ne jednom naglasio potrebu i važnost očuvanja ćiriličnog pisma i kulture srpske ovdje u Hrvatskoj. To je zapravo dio jedne šire priče. Preksutra na Nacionalni dan Srbije trebala bi biti predstavljena deklaracija o opstanku srpskog naroda. Ćirilično pismo i kultura su jedni od temeljnih odrednica te deklaracije koju međutim mnogi zloguko uspoređuju s novim memorandumom SANU-a. Hrvatska predsjednica je Aleksandru Vučiću navezano na atmosferu i dio poruka dijela hrvatskog društva koji ga je dočekao u ova 2 dana ovdje rekla što te ne ubije ojačate. Isto tako na početku svog govora obratila se delegatima i rekla ja sam vaša predsjednica. Mene je to podsjetilo na neke druge dvorane ne tako davno i sasvim drugačije biračko tijelo
dio tog bazena i biračkog korpusa upravo je Kolindi Grabar-Kitarović zamjerio poziv Aleksandru Vučiću. Ja bih rekao da je možda naznačila lov na birače iz srpskog cenzusa ako se odluči krenuti u drugi mandat na Pantovčaku. Sve u svemu poruke koje smo večeras ovdje čuli, komplimenti koji su upućeni između dvoje predsjednika, da li iz nužde ili možda pritiska međunarodne zajednice ili i iskrenog odnosa, svjedoče o jačanju te političke osovine između Beograda i Zagreba. Hvala Draganu Nikoliću na javljanju i analizi. A predsjedničina izjava da su protiv Vučića prosvjedovali politički marginalci izazvala je niz reakcija u Saboru. Osim toga, mnogi su i dalje nezadovoljni zbog Vučićeva dolaska. Kažu, za ono što je radio u prošlosti u Hrvatskoj morao se ispričati. Ovo je 9 najkomentiranijih sekundi iz predsjedničina jučerašnjeg govora. Mi ne smijemo dopustiti da nam pojedinci s rubova političkog spektra ili s rubova bilo kakvog razmišljanja diktiraju politiku. Smatra li čelnik Sabora prosvjednike političkim marginalcima? Sasvim je normalno da ljudi prosvjeduju, imaju pravo izražavati svoje mišljenje i ne bih želio nikoga etiketirati. Nadam se da nije aludirala na mene, na Stevu Culeja, jer smo previše truda i znoja za nju uložili u proteklom vremenu i proteklim izborima. To je jedna stvar. A druga stvar, nadam se da sve hrvatske branitelje ne smatra marginalcima. Ima li predsjednica i dalje potporu branitelja, s obzirom na to da Đakić vodi najveću braniteljsku udrugu? Imala je, a o daljnoj podršci ćemo razmisliti, kao što sam jučer rekao. Ima li vašu podršku? O tome ću razmisliti kada čujem da stvarno misli da smo marginalci. Reakcije i u sabornici. Hrvatska je jučer ponižena dočekom čovjeka koji dokazano nije naš prijatelj, smatra SDP. To je čovjek koji dan danas prijateljuje s pravomoćno osuđenim vukovarskim krvnikom Veselinom Šljivančaninom i postavlja se kao njegov branitelj. Takvog čovjeka je naša predsjednica pozvala u Hrvatsku, bez suglasnosti i znanja predsjednika hrvatske vlade i tretirala ga kao uvaženog gosta. U tome leži poniženje, kolegice i kolege. Minimalno pristojnost bi bila od toga čovjeka koji je huškao tu sirotinju, da se stvara veliku Srbiju, da se ispriča. Minimalno što bi trebalo biti. Tko je izabrao gospodina Vučića? Je li ga možda izabrao gospodin Bulj za predsjednika? Nije ga izabrao ni gospodin Maras, ni moja malenkost, ni gospodin Bačić, njega su izabrali građani Srbije. Vodi ga kući. I ako želimo rješavati otvorena pitanja koje se tiču nasljeđa rata, agresije na Hrvatsku, možemo to samo riješiti s njim. S kim ćemo to riješiti? Dostavu dokumenata o 3 nestalih u Domovinskom ratu predsjednik Sabora smatra tek početkom dijaloga. Da bi se išlo dalje, očito da je potrebno stvoriti takvo političko ozračje koje će omogućiti da se takve stvari događaju i da razrišimo i rasvijetlimo sudbinu svake nestale osobe. Tako da je ovo početak, on nije velik, ali je bitan i za ove 3 obitelji. Na upit novinara, Jandroković je rekao kako nije psiholog da bi ocjenjivao je li se Vučić promijenio od 95. Ali dijalog je nužan za rješavanje otvorenih pitanja. U redovitom mjesečnom izvješću izvanredne uprave Agrokora navodi se da su njihove ključne aktivnosti vezane uz prijave tražbina i razvrstavanje vjerovnika. U izvješću nema pokazatelja o poslovanju kompanija, no ističu da je revizija financijskih rezultata počela potkraj prosinca, te da će ti podaci biti dostupni 31. ožujka. Objavili su troškove restrukturiranja u prosincu koji su iznosili oko 18 milijuna kuna, 3 milijuna 300 tisuća više nego u studenom. Od ulaska izvanredne uprave u Agrokor, ukupni troškovi konzultanata dosegnuli su gotovo 240 milijuna kuna. Istodobno, premijer Plenković izjavio je da još nije donio odluku o mogućem sankcioniranju izvanredne uprave zbog slučaja savjetnici. Kaže da je izvješće koje je primio od izvanrednog povjerenika dosta dugo i detaljno. Čini mi se da tu nema nekakvih pravnih elemenata, budući da su to ugovori između privatnih kompanija. Ono što me smeta je etički aspekt. Za mene, a i za cijelu vladu. Najvažnije je da cijeli proces restrukturiranja završi dobro, da završi nagodbom, da kompanije funkcioniraju, da se postigne nagodba između vjerovnika, da se zadrže radna mjesta i da smisao i cilj Zakona o izvanrednoj upravi bude ostvaren. A to je stabilnost hrvatskog gospodarstva i hrvatskog financijskog sustava i to je ono što mi je u ovom trenutku ključni prioritet, osobito s obzirom da imamo još samo 2 mjeseca do kraja roka.
Plenković